Drvene kuće, posebno u zimskim mjesecima, svima su idealna lokacija za odmor i bijeg iz gradske vreve. Kako održavati prirodno drvo da nam služi dugi niz godina, reći će nam stručnjak iz tog područja. Mnogi će se složiti da nema ljepšeg materijala od prirodnog drva. Godovi, brazde i pretapanja nijansi doista izgledaju divno, a da bi takvi i ostali, drvo zahtjeva posebnu njegu. Kako ono koje koristimo u interijerima, tako i ono u eksterijerima koje je opterećeno vanjskim, atmosferskim utjecajima. Drvene obloge na vanjskim zidovima ili pak drvene vikendice izgledaju jako lijepo, no takvo drvo potrebno je dobro zaštititi zbog vanjskih utjecaja. Najbolje je odabrati trajnu zaštitu kako bi bili sigurni da će ono ostati netaknuto dugi niz godina. Da bi se drvenim oblogama osigurala dugotrajnost i otpornost, te kako bi sezone u sezonu bili lijepi i dekorativni saveznici u kreiranju eksterijera, tu su novi premium premazi za drvo. Sikens je novi premium brand na hrvatskom tržištu, ali već stari provjereni u Europi. Zahvaljujući Sikensu dobivamo jednu novu dimenziju, jedan novi standard zaštite drveta i zahvaljujući samih sustava koji Sikens nudi, vi imate jedan veliki odabir zaštite drveta. Sikens kao pravi profesionalni brand nudi više sustava zaštite. U ovisnosti od vrste drva i ono što želite postići, Sikens lazurama ćete dugo godina biti zadovoljni, a i kasnije održavanje će vam biti jako, jako olakšano. Zahvaljujući najkvalitetnijim smolama, UV filterima, dodacima i tehnologijama proizvodnje, Sikens lazure će vašim drvenim oblogama produljiti vijek trajanja, a i održavanje će biti puno lakše. Preostaje vam samo uživati u ljepoti pravog drva.